Poštovane gospođe i gospari, otvaram svečanu sjednicu Gradskog vijeća grada Dubrovnika i pozdravljam potpredsjednika Hrvatskog sabora te izaslanika predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Antu Sanadera. Potpredsjednika Hrvatskog sabora gospodina Ivana Tepeša. Ministra kulture Republike Hrvatske i izaslanika predsjednika vlade Republike Hrvatske, doktora znanosti Zlatka Hasanbegovića. Izaslanika predsjednice Republike Hrvatske, gospodina Andra Krstulovića Oparu. Župana Dubrovačko-neretvanske županije, gospodina Nikolu Dobroslavića. Gradonačelnika grada Dubrovnika, gospodina Andra Vlahušića. Zastupnike u Hrvatskom saboru. Zastupnicu u Europskom parlamentu, gospođu Dubravku Šuicu. Nadbiskupa Zadarskog i predsjednika Hrvatske biskupske konferencije, preuzvišenog monsinjora Želimira Pulića. Biskupa Dubrovačkog, monsinjora Matu Uzinića. Rektora crkve Svetog Vlaha, don Tomu Lučića. Katedralnog župnika, don Stanka Lasića. Pozdravljam i sve predstavnike diplomatskog zbora akreditiran u Republici Hrvatskoj, rektoricu sveučilišta u Dubrovniku, gospođu Vesnu Vrtiprah, bivše gradonačelnike i predsjednike Gradskog vijeća grada Dubrovnika, gradonačelnike i načelnike gradova i općina, a posebno gradova prijatelja grada Dubrovnika, vijećnike Gradskog vijeća grada Dubrovnika, ovogodišnje kao i sve dosadašnje festanjule, kao i dobitnike ovogodišnjih priznanja grada Dubrovnika, predstavnike pravosuđa, vojske i policije, predstavnike svih udruga proisteklih iz Domovinskog rata, predstavnike vjerskih zajednica i nacionalnih manjina, predstavnike medija i sve ostale goste grada, Dubrovkinje i Dubrovčane. Također bih ovim putem želio zahvaliti i svima koji su nam uputili čestitke. Danas je veliki dan. Usudio bih se reći možda i najvažniji dan u godini za sve naše sugrađane, ali i mnogobrojne goste. Dan kad slavimo naš grad, ali i dan kad odajemo čast našem parcu, Svetom Vlahu. Dan u kojem crkveno i svjetovno potvrđuju da su jedno i da se međusobno isprepliću i nadopunjuju. Ove godine obilježavamo 1700. obljetnicu mučeničke smrti Svetog Vlaha. Stoga je ovogodišnja festa tim i značajnija. Nadahnuti tradicijom i zahvalnošću što pripadamo našem gradu i njegovoj tisućljetnoj kulturi, itekako imamo razloga za slavlje. I dok se vremena mijenjaju, i dok je sve prolazno, Sveti Vlaho je uvijek tu i bodri nas, daje nam sigurnost i usmjerava nas na pravi put. Baš poput ovog našeg kamenitog i ponositog grada, koji je nebrojeno puta kroz svoju dugu povijest odolio kojekakvim napadima i pokušajima uništenja i razjedinjenja. Mnogi su pokušavali nametnuti svoju volju, uzeti grad pod svoje, okoristiti se njegovom ljepotom. Na sreću svih nas, nikada to nikome nije uspjelo. I uz poštene, marljive i odlučne gospođe i gospare i neprestano bdijenje Svetog Vlaha, uvjeren sam da će ovaj grad uvijek uspješno odolijevati svim nedaćama. Što smeta, govorili su naši preci, što smo nejaki i slabi, kad je s nama mogući Vlaho naš. Što smeta da su na moru gusari, a na suku lupeži, kad se na našim brodovima veličanstveno izvija Sveta Vlahova prilika, kad je naše blago pod njegovom zaštitom. Prošla su više od 20 desetljeća od Domovinskog rata, ali ipak uvijek imam potrebu reći velika hvala svim našim braniteljima,
svim našim palim sugrađanima, svim njihovim obiteljima. Hvala vam što živimo u slobodnom i našem hrvatskom Dubrovniku. Hvala vam što ste nam omogućili veseliti se u našem gradu. Hvala vam što uzdignute glave primamo naše goste iz cijele nam Hrvatske, ali i iz svijeta. I dok s jedne strane Sveti Vlaho bdije na svima nama, s druge strane sretan sam što kao predsjednik gradskog vijeća zajedno sa svojim kolegama vijećnicima imamo mogućnost provoditi volju naših sugrađana i dati sve od sebe kako bismo naš grad učinili još boljim mjestom za život. Zahvaljujući isključivo ljepoti i unikatnosti našeg grada, broj turista koji pohode Dubrovnik svake godine sve veći. Baština koju su nam ostavili naši preci, ali i mnogobrojne osobe iz kulturnog života grada Dubrovnika, čine naš grad osobitim mjestom kulturnog življenja. Živimo u UNESCO-vom gradu i svjesni smo te činjenice i moramo ga neprestano njegovati. Našu nematerijalnu baštinu nikako ne smijemo uzimati zdravo za gotovo. Kultura nije nešto što se slučajno dogodi. Kultura je živa i očekuje da je svakodnevno hranimo. Zahvaljujući novom ministru kulture, gospodinu Zlatku Hasanbegoviću i njegovoj nespornoj stručnosti, siguran sam kako ćemo veoma brzo osjetiti veliki, pozitivan zamah na području kulture, glavnog životnog pokretača našeg grada. No naš grad ne smije se uljuljati i osloniti na ove dvije Bogom nam dane stvari. Više sam nego svjestan nedostatka i problema pojedinih skupina naših sugrađana i pojedinaca. I upravo stoga, kroz svakodnevne razgovore s njima i djelovanje u gradskom vijeću, nastojimo i trudimo se osigurati kvalitetan i sretan život za svakoga. Zajedno sa svojim kolegama vijećnicima nastojimo graditi Dubrovnik u duhu naše duge tradicije, paralelno ispunjavajući sve kriterije koje postavlja moderno društvo i poslovanje. U kontekstu budućeg, puno boljeg grada i sretnijeg pojedinca, moram reći kako sam siguran da ćemo opravdati povjerenje koje smo dobili od naših sugrađana. Dubrovnik mora biti grad uspjeha i sretnih ljudi, a na nama je da to učinimo. Poštovane dame i gospodo, gospođe i gospari, dragi prijatelji, trudimo se mijenjati naš grad uvijek na bolje, pazeći pritom da ne narušimo niti u jednom trenutku njegov identitet, sklad i tisućljetnu tradiciju. U tome nam pomažete svi vi i zato zahvaljujem se svima vama, našim sugrađanima, našim gradskim ustanovama, obrtnicima, tvrtkama, svima vama koji doprinosite boljitku našeg grada. Također, posebnu čestitku upućujem današnjim laureatima, svima vama koji ste najbolja potvrda ovog o čemu sam govorio. Čestitam vam od srca i siguran sam kako ćete i u buduće još jače i snažnije djelovati na dobrobit našega grada. Hvala vam svima i čestitam vam dan grada Dubrovnika i živio nam Sveti Vlaho. Za današnju svečanu sjednicu gradskog vijeća predlažem sljedeći dnevni red. Pod 1. Izvješće gradonačelnika grada Dubrovnika i prigodni govori gostiju. Pod 2. Uručenje javnih priznanja. Utvrđujem da je jednoglasno prihvaćen dnevni red. Sada bih pozvao gradonačelnika grada Dubrovnika, gospodina Andra Vlahušića, da se obrati nazočniku.